Peđa Grbin je dao izjavu koja se i očekuje od predsjednika najveće opozicijske stranke. Što će dalje biti nakon prosvjeda i nakon sutrašnje rasprave, ne znam, ali ono što sam prilično sigurna, ono što čvrsto vjerujem, vjerujem da će rezultati biti dobri. Dovoljno je da se samo nastavi ovakva suradnja između različitih lijevih centrističkih političkih stranaka, između različitih blokova i odaziv građana će sigurno biti dobar, neće izostati. To znači da ne mislim da je nužno da zaista idemo svi u jednom jedinstvenom bloku na istim listama. Bitno je da pokažemo sinergiju, jer zapravo ono što ćemo mi postići na tim izborima bit će prava slika Hrvatske. Što pod time mislim? Kada nemamo jednog šefa koji je lider svima ostalima, onda imamo razgovor, dijalog, iznošenje različitih prijedloga i traženja najboljih rješenja iza kojih onda svi mogu stati. To je jedini put, jedina zdrava budućnost Hrvatske. Ali ako mogu par drugih stvari prokomentirati, bilo bi mi prilično važno. Ono što je posljedica ili reakcija nakon ovog skupa, moram priznati da me šokiralo. S jedne strane, bila sam izrazito dirnuta reakcijama građana, ali i šokirana izjavama premijera, mada nije prvi put da smo tako nešto čuli. Označavanje prosvjednika i građana koji su došli na prosvjed radikalima, premijer je poslao sliku, odnosno poruku, kome on negira pravo postojanja u ovoj državi. On ne samo da je rekao o nama nešto što je neistinito, on je nama rekao ono što je meni rekao u sabornici, ja u Fidrzen odlazite, vama ovdje nije mjesto. I baš zato poručujem da nema ništa radikalno, niti u našim stavovima, niti u našim zahtjevima. Mi predstavljamo ono građansko lice Hrvatske koje zbog HDZ-ovih politika pomalo i izumire. I sve ovo drugo, promidžbeno, propagandno što radi premijer, od dočeka reprezentacije i plaćanja njihovih uspjeha našim novcem, što pozdravljam, ali riječ je o novcu hrvatskih građana, od plaćanja plina, ponovno novcem hrvatskih građana, od podizanja plaća, što ponovno plaćaju hrvatski građani. Dakle, on se kiti tuđim perjem. I sve to donekle čak možemo reći da je dobro da svima nama nešto kao državi i donosi, ali jednu jedinu stvar HDZ i Andrej Plenković našim građanima ne mogu jamčiti, a to je pravna država i vladavina prava. Po tome koliko je on srozao standarde pravne države, mi smo zapravo prestali postojati kao država. Mi smo postojali plijen jedne partije. I zato i sutrašnju raspravu, ali i rezultate sljedećih parlamentarnih izbora ne vidim samo kao pobjedu nad HDZ-om koji trenutno vlada, vidim to kao kraj ere HDZ-a. Ako oporba nastavi ovako funkcionirati, pa čak i ova desna oporba, mislim tu primjerice prvenstveno na Most, i oni će dobiti određeni broj mandata i sigurno će u nekim pitanjima i u nekim temama stati na istu ili sličnu stranu zajedno s nama. E tak, tek tada ćemo mi početi graditi Hrvatsku kao jednu prosperitetnu europsku zemlju u kojoj svi građani imaju zajamčene neke od temeljnih ustavnih vrednota. Jednakopravnost, ravnopravnost, pravo na socijalnu državu, pravo na standard koji proizlazi iz njihovog rada i njihovih zasluga. Bez da im je za opstanak potrebna partijska HDZ-ova iskaznica. Evo, možeš samo kratko komentar na izjavu koja je jedna glavna europska tužiteljica koja kaže da je bila namjera premijera da se umiješa u rad istrage. Ona je takvu izjavu s obzirom na svoj položaj morala dati. A je li bilo namjere ili nije, to ćemo vrlo brzo saznati. Naime, iz iskustva govorim, jer sam vodila jednu antikorupcijsku agenciju, jedno tijelo, da kada rezultata nema, ne možete ih izmisliti. Isto tako, kada rezultata ima, ne možete ih sakriti. Sama činjenica da je Turudić prije nego što je uopće stupio na dužnost imao potrebu pokucati na vrata Europskog ureda javnog tužitelja pokazuje koji predmet njega ponajviše interesira. U tome vidim ozbiljnu prijetnju i ozbiljno uplitanje već sad, dakle, moj stav je drugačiji od voditeljice, uplitanje u ono što bi trebao biti ishod istrage u predmetu, evo, Nine Obuljen Koržinek, da budem vrlo, vrlo konkretna. Hvala.